Pa kaže ovdje, ako bi imali mjeru veliko samo koliko grno, zrno gorušice, to je mrvica, sićušno. Rekli biste ome, dudu, iščupaj se, s korijenom i presadi se u more i počeš obio se. Ja sad pozivam, kažem, ima li jedan kršćanin da može da pomjeri svojom vjerom drvo? Nema ni jedan, ne samo dud čitav, nego ne može ono jedan plod, ono jednu murmu ne može da pomjeri. Isto tako, ponavljam, ponavljam, evo moje olovke, samo jedan kršćan ako ima vjeru, uspije da odavde promjeri moju olovku ovdje. Samo ako ima jedan kršćan da svojom jačinom vjere, i to kaže, ako bi imali kao zrno gorušice, kao mrvicu jednu vjere, kršćan bi mogao to doradi. Ja sad pozivam, kaže, ima li jedan kršćan da može da pomjeri ovu olovku? Ovo je jedan od velikih biblijskih testova za vjeru kršćana. Ovo bi dovoljno bilo kršćanu svakom da ostavi da ne vjeruje nikako u Bibliju. Jer mu je džaba vjerovat kad nema veliku vjeru nikoliko zrno gorušice. Jer kad ima zrno gorušice, samo kaže drvetu, skači u vodu i ono se presadi. U drugo, ja kažem, pomjeri moju olovku odavde, ovdje, ako možeš, ako istinu govorite. Bismillahirrahmanirrahim, nastavljamo sa šerhom Biblije, kaže ovdje u 17. stihu, 17. poglavlja Luka, tada je Isus rekao, nije li ih se očistilo 10, gdje je onda ostalih 9? U 18. stihu nastavlja i kaže, zar se nijedan od njih nije vratio da bi dao slavu Bogu, osim ovog čovjeka iz drugog naroda, i rekao mu je, ustani, idi, vjera te tvoja ozdravila. Ovo znači opisuje kakvi su bili ti čifuti, kakvi su bili ti Izraelci. Najgori narod, već ih je Isus Hristo pisao kao najgori narodom. Već je rekao, kad bi imali zrno gorušice vjere, pomjerili bi drvo, dud, stablo, rekli bi drve tu skoči, umor, ono bi skočilo. U 16. stihu, 17. poglavlju, malo kasnije, znači 17. stih, 17. poglavlje Luka. I onda 18. kaže da se niko nije, znači očistili se, i niko nije zahvalan Bogu, kao što stoji, da se nijedan od njih nije vratio da bi dao slavu Bogu, osim onog, ovog čovjeka iz drugog naroda. Drugi narod, znači njemu nisu smjeli uopšte ni pričati, njemu ništa nisu smjeli činiti od tih dijela, niti su ga smjeli podučavati, niti su ga smjeli čistiti, jer kaže Isus Hrist, znači ovo je kontradikcija, vamo je rekao da ne idu u druge kuće, nego u kuće izgubljenih ovaca, doma Izraelovog, znači te ljude naziva ovcama, a narod naziva, znači, dom Izraelov, potomci Izraela ili Jakova, kao što se spominje u Bibliji. Prema tome, oče su kod čovjeku iz drugog naroda i taj bolji od svih čifuta, židova, od svih ti tamo prvi kršćana. Jer kaže ovdje, nijedan se od njih nije vratio da bi slavio Boga, znači, osim ovog čovjeka iz drugog naroda. Znači, išli su narodu i ispade taj stranac bolji od svih njih. I rekao mu je, ustani, idi, vjera te tvoja ozdravila. Ozdravila ga je vjera, a nije ga znači ozdravio on. Nije došlo od Isusa Krista, nego došlo od vjere. A taj čovjek nevjernik, pagan. Nije od njegovog naroda. Pa prema tome, kako može da ga ozdravi vjera nevjerniška? Kako može da potvrdi Isus Krist da je paganska vjera ga ozdravila? A pogotovo što kršćani smatra da je Bog, pa kako može Bog da kaže za ono što nije Božja vjera, nego što je ono što je nevjera, što je satanska, sotonska, đavolja vjera, da kaže ustani, idi, vjera te tvoja ozdravila. I opet vidimo tu jednu formu rasizma i isto smatranje žena manje vrijednim, gdje kad ozdravi, kad neku ženu izliječi, kaže ustani idi, a zove neke muškarce, ljude priziva sebi. Isto reče ovome strancu, znači u 19. stihu, 17. poglavlje Luka, idi, rekao mu je, ustani i idi. I rekao mu je, ustani i idi, vjera te tvoja ozdravila. Da ustani da ide, ne da ide s njim, nego ga očera od sebe, vjera te tvoja ozdravila. Ozdravila ga je vjera tog čovjeka, znači imao je taj čovjek vjeru,
njegova vjera jača i veća vjera od svih ovih kršćana, znači. Oni nemaju niko zrno gorušice vjeru, kao što spominje se u Bibliji. I pokazuje isto kako su to nezahvalni ljudi, kad vide sva ta čuda, kad godinama prate Isusa Krista i opet neće da dođu da zahvale Bogu, nije čak neko njemu da zahvale, nego da zahvale Bogu, oni to ne mogu. Koji su to pagani, koji su to nevjernici? Koji su to uhljupi? Dalje kaže u 18. poglavlju Luke u 12. stihu, postim dva put u tjednu, dajem desetinu od svega što steknem. Poste dva puta sedmično. Kod nas u islamu, znači, osim posta Ramazana, jedno mjesec dana, znači poste se samo dan i čitav mjesec, ne noći. Ne kao što stoji u Bibliji da je postio 40 dana, 40 noći. Tako bi umro čovjek, to je nemoguće izdržati. Nego se može postiti, znači, dva puta sedmično u islamu, da se posti svaki ponedjeljak i svaki četvrtak. To je od suneta, znači, to je došlo. Preporučeni su ti dan da posti ko može. Tako je rekao, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, isto tako da se posti takozvane tri bijela dana, to je 13., 14. i 15. dan svakog mjeseca, znači, hidžreskog kalendara, po hidži, isto tako, znači, da se posti svaki drugi dan, znači može se postiti više od dva put sedmično nego što se spominje ovdje, a kršćani ne mogu ovo da rade, ovo niko ne radi, niko ne može, niko ne smije ni da posti dva put sedmično i da daje desetinu od svega što stekne, ne mogu da daju desetinu, moraju jedino kad im da država, daje poreza 20, 30, 50, 60%, ali to znači nisu dali dobrovoljno, to ono što ti maznu, to nisi dao. Nisi dao ono što ti neko mazne, ono što ti neko krade, prema tome poslija se pitanje zašto su ostavili post dva puta tjedno ili sedmično, kao što se spominje ovdje u Bibliji u 12. stihu 18. poglavlja Luka. Kaže dalje u 18. stihu 18. poglavlja Luka, a neki ga je poglavaru pitao, učitelju dobri, šta moram činiti da naslijedim život vječni? Šta moram da činim da naslijedim život vječni? Znači kako vječno da živi? Svaki čovjek znači vječno živiti. Ovo je znači pogrešno postavljeno pitanje. Vječan život je svakome. I vjerniku i nevjerniku. Vjernici vječno u dženetu, a nevjernici vječno u džehenemu. Pa, vječni život je zagarantovan svima. Nije to, nego je pitanje znači vječnog uživanja ili vječne kazne. Na tom je Isus rekao, zašto me zoveš dobri? Niko nije dobar osim jednoga Boga. Znači Isus Kristi je rekao da je jedan Bog, da nije on Bog i da nije otac u isto vrijeme Bog. I još je rekao da ga ne zove dobrim. Zašto me zoveš dobrim? Niko nije dobar osim Boga, osim jednoga Boga. Prema tome, on nije Bog. Bog je samo jedan. I ne smiješ zvati Krista ni da je dobar, jer niko nije dobar osim jednoga Boga. Prema tome, on je zanijekao i da je Bog, i zanijekao je čak i da je dobar. Mi, muslimani, možemo reći da je Isus Krist bio dobar čovjek, ali evo, kršćani ne smiju da ni kažu da je dobar. Jer ovaj ga nije nazvao dobri ni Bože, nego ga je nazvao učitelju dobri. Ne smije ga znači ni učiteljem dobri ni zvati. A kamoli je da je on Bog. Dalje kaže u 20. stihu 18. poglavlja Luka, navodi to kako će čovjek da dobije taj vječni život. Jer vječni život, rekli smo, on je zagarantovani vjerniku i nevjerniku, samo vječni život izgleda da se ovdje misli kako da ide u raj, u dženet. Pa kaže, zapovjedi kada je znaš, ne čini preljub. Kršćani koji čini preljub, koji varaju svoje žene, žene koje varaju ljude, znači nema njima dženet, oni idu u vatru, pakao. Isto koji ubijaju nevine muslimane, isto u pakao. Ne ukradi, kradu imovinu muslimana, isto u pakao. Ne svjedoči lažno, svjedoče lažno, podvaljuju laži protiv muslimana, lažu u svakom sudu, u Hagu, nema gdje laže, znači opet kršćanima garantovan riječima Isusa Krista pakao za uvijek. Poštuju oca svojega i majku svoju, niti poštuju oca, niti poštuju majku, nego i čušnu tamo u staračke domove, to je najmanje, a šta im govore, šta im rade, da ne govorimo. Tada je rekao, sve to drži im još od mladosti. Sada kaže, sve to drži od mladosti. Kaže, kad je Isus to čuo, rekao mu je, još ti jedno nedostaje. Prodaj sve što imaš i novac razdijeli siromasima. Znači, sve što ima, ako hoćeš raj, dženet, kršćan, mora, znači, sve ovo što sam sad naveo, ne ubi jedan, ne ukradi dva, prijeljub tri, ni se doći lažno četiri, poštuj oca i majku pet stvari moraš da radiš, da ćeš, ako hoćeš, ako kršćan da uđeš u raj, ako vjeruješ u Bibliju, onda kaže, još ti jedno ne ostaje, šesta stvar. Prodaj sve što imaš i novac razdijeli siromacima. Znači, ovo nije jedna stvar.
iako tvrdi ovdje Biblija, navodno Isus Hrist kaže da je jedna stvar, on jedna stvar, su najmanje dvije stvari. Kaže, još ti jedno nedostaje. Ili, bolje rečeno, tri stvari. Ili, kaže, još ti jedno nedostaje, znači,